Izgubljeni. Gospođo, rekao sam vam da je sve u redu s vašim ljubimcima. Pa valjda znam što radim. Prošle godine sam bio prvak u reliju. Slušaj me, Jap, nemamo o čemu brinuti. Ljudi su genijalci i uvijek točno znaju što moraju napraviti. Ovo mora da je ona stvar koju ljudi zovu priroda. Vidjeli smo to na telki, sjećaš se? Zadržite miris prirode u zraku. Naš miris miriše čak i u mraku. Skoro pa prirodno. Zar priroda nije prirodna? Vidi, Jap, još prirode. Idemo. Jap. Što kažeš, Jap? Sva ova čudesna bića su dio predivnog kruga života. Hej, možda si u pravu. I mi smo dio te prirode. Pokazat ćemo povezanost s prirodom i pomirisat svaki cvijet i zagrlit svako drvo. Drvo, volim te. Hej, što bi ovo trebalo biti? Čini se kao... Jap, jap! Ili mi to prirodu čuvabe! Hvala ti, Jap. Dosta te prirode. Hajmo mi doma. Siguran sam da je to odmah tu iza ugla. Dođi. Nećemo dopustiti da nas ova priroda spriječi da se vratimo kući. Gladan sam. Trebam hranu. Sjećaš se kako su doma one posude za hranu uvijek misteriozno pune? Dečki, klopa. A gdje drže posude u ovoj šumi? Samo moramo njih pronaći i pronašli smo klopu. Odi, Jap. Posude. Juhu, posudice. Hej, vidi, posuda. Garantiram ti da ima neke klope u njoj. Ha, našao sam nekaj. Čini se kao hrenovka. Izvoliš, Jap.
Ti imaš prvi griz. Dobro, onda ja ću prvi. Ma kom ja to lažem? Ovo je užasno. Moram oprat usta. Treba mi vode. Vode! Gle rupa u kamenu! Brzo unutra! Opa! Posjetitelji! Sjajno! Želite nešto pregristi? Ovo je moja prva godišnjica. Kakva godišnjica? I gospodine, što to svjetluca na vašoj glavi? To je moja kruna. Da, sve se dogodilo prije točno godinu dana. Tada sam postao kralj svemirskih medvjeda. Wow! Kako ste uspjeli postati kralj? Pa to je najčudesnija stvar koja se ikad dogodila u povijesti. Vidite, točno prije godinu dana gledao sam svoja posla kad dogodilo se nemoguće. Znate, došli su izvanzemaljci i oteli me. Ne sjećam se više detalja, ali kad sam se ujutro probudio, shvatio sam da su stavili krunu na moju glavu, neki mistični broj na moja prsa i proglasili me kraljem. I znam da će se jednog dana moja svemirska braća vratiti i odvesti me u moju svemirsku palaču, gdje ću početi svoju vladavinu kao kralj svemirskih medvjeda. Wow! Hej, ako ste vi kralj, onda nas možete vratiti kući? Pa naravno! Kralj je prijatelj svima! Ovuda! Jap, nemamo više o čem brinuti. Pogledajte, ovdje svi putevi vode doma. Sudbina vas je dovela k meni, kako bi moje veličanstvo podijelilo svoje znanje. Znači, odvešćete nas doma, jel? Pa da, mi smo prijatelji, a prijatelji si pomažu. Zato ću vam ja i pomoći. Hvala kralju svemirskih medvjeda. Ali to je dugo putovanje, pa bolje da krenemo. Da, mi smo spremni, vaše veličanstvo. Okej, onda krenimo. I ako se ikada nađete u svemiru, navratite do moje palače. Ručat ćemo zajedno. Naš dom, ali nema posudica. Provjeri ormariće. Ma daj! Mora biti nečeg. Nema hrane. Ovdje nema hrane. Dobro, kaj s ovim mjestom? Okej, barem je tiho. Možemo se opustiti dok se ljudi ne vrate, a onda ćemo biti svi slatki i umiljati. Au, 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 au! Bez brige, ja, ovo je sigurno krdo kuća i kladim se da sele točno u naše susjedstvo. Još malo i doma smo, ja.